Župan Zlatko Komadina, direktor kanala RI Ivan Jerčinović i predsjednica uprave Novoga lista Ankica Kruljac potpisali su u sjedištu županije sporazum o medijskom pokroviteljstvu manifestacije Frankopani 900. Jednoj lijepoj lokalnoj suradnji za, rekao bih, nacionalni pa i šire od nacionalnog projekta 900 godina Frankopana, naše tradicijske priče. A priče se moraju ispričati slovom i slikom. I zato zahvaljujem i gospođi Kruljac i gospodinu Jerčinoviću na tome da će pratiti cijelu ovu godinu koju obilježavamo 900 godina Frankopana kao našega projekta koji smo udahnuli novi život. Primorsko-goranska županija je 2017. godine pokrenula projekt Kulturno-turistička ruta putovima Frankopana s ciljem obnove, očuvanja i zaštite frankopanske materijalne i nematerijalne baštine. Cilj sporazuma je što bolja promocija projekta. Ja se sjećam, prije nekih 30 godina mi smo u prvom srednje imali izlet sa školom koji se zvao Putevima Frankopana. Obišli smo neka 4 kaštela, ali to mi je dan danas ostalo kao jedan od najljepših izleta u srednjoj školi. Mislim da je ova sada ruta koja je isplanirana jedno 100 puta bolja od rute koju smo imali i veselim se da će u stvari moj sin moći ići na izlet po ovoj novoj ruti, jer to će svakako ostati u sjećanju i njemu, a nadam se i svima koji budu uključeni u to. Ja smatram da tako važna povijest koju ima ova županija svakako treba pretvoriti kroz projekte u vrlo značajne aspekte razvoja ovog kraja. Mislim da je krajnji cilj svakako određeni proizvod i kulturno-turistički. Mi kao novinska kuća svakako smo zainteresirani medijski popratiti sve ovakve projekte. Događaja će biti mnogo, a odvijat će se u izvornim povijesnim ambijentima kroz izložbe, koncerte, opere, povijesne šetnje i izlete. Lijepo se to sve skupa razvija, odjeknulo je i zahvaljujući ovome će još više odjeknut, ljudi jako dobro reagiraju, sve više i djece i roditelja i profesora, ali i umirovljenika koji obilaze i koji traže da im interpretiramo. Projekt je inspiriran ostavštinom slavne hrvatske obitelji Frankopan, koja je od početka 12. do druge polovice 17. stoljeća na području županije ostavila brojna svjedočanstva svoga utjecaja i moći.